uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Bok, ja sam Zrinka Cvitešić, a vi kliknite portal svijetljepote.hr. Brojnost i stručnost prisutnih više je nego dovoljan razlog. Kongres Esence Mediterane u Novigradu Istarskom uistinu je bio izvrsna prigoda za predstavljanje novih kozmetičkih tretmana i aparata na tržištu. Tako je i tvrtka Patronus Medical iz Splita, uvoznik i distributer kozmetičke opreme i aparata, prezentirala svoju ponudu tehnoloških noviteta u službi ljepote. Naime, surađujući s vodećim svjetskim proizvođačima kozmetičke opreme, a sve u svrhu upotpunjavanja ponude i pravovremenog praćenja noviteta na tržištu, tvrtka Patronus Medical predstavila je popularne tehnike izvođenja tretmana, kavitaciju, radiofrekvenciju, IPL te kriolipolizu. Svaki od tih uređaja kao novitet na tržištu napravio je jednu revoluciju u svijetu ljepote i rekla bi jednim dijelom malo uzdrmao estetsku kirurgiju. Iz razloga jer ona ipak invazivna, bolna, zahtjeva određeni plan, dugo vrijeme oporavka i sve se manje uklapa u naš životni stil, tempo koji je ubrzan. Ovakav pristup klijentima omogućuje ciljana i vrlo učinkovita rješenja postojećih problema na koži, bez potrebe za nikad ugodnim operacijama. A poseban naglasak stavljen je na uređaj kavitaciju koja kombinira više tehnologija u cilju boljeg i bržeg rezultata. Ona ne samo da objedinjuje tretmane tijela, nego objedinjuje i tretmane lica. Osim sondi, znači kavitacija koja razbija masnu stanicu, i to je sonda i lipolize, još jedne niže frekvencije sa monopolarnom radiofrekvencijom koja ima dodatan lipolitički efekt. Inače, prva sonda od 40 kHz ima efekt na masnu tkivu, ali ipak ona od 30 kHz djelovat će još više u dubinu. A naravno, interakcije sa radiofrekvencije da će imati još veći lipolitički efekt. Zatim, tripolarna radiofrekvencija za zatezanje kože tijela, za redukciju strija, redukciju celulita, isto tako i masnih naslaga i poticanje mikrocirkulacije. Nju samo možemo iskoristiti u tretmanim i zatezanjima bez da radimo, znači, kavitaciju, koliko to nije indikacija. Ali naravno, ako radimo kavitaciju, da ćemo raditi cijeli taj slijed sondi. Zatim, bipolarna radiofrekvencija koja služi samo u službi zatezanja kože. I na kraju, vakuum sa infracrvenim laserom i tripolarnu radiofrekvencijom koji ima za zadaću da napravi onaj output iz organizma i lijepo oblikuje tijelo. Osim četiri sonde namijenjene tretmanima tijela, ovaj sofisticirani uređaj ima i opciju za tretmane lica uz pomoć dvije sonde, bipolarne i tripolarne radiofrekvencije. U službi rejuveneracije, zatezanja kože, redukcije bora, suženja pora. Bilo da je riječ o tretmanima uklanjanja masnih naslaga, celulita, strija ili bora, ovaj aparat uistinu ima bezbroj opcija pomoću kojih je problemu klijenta moguće pristupiti na pravilan i učinkovit način. Svaki od tih segmenata, ukoliko nećemo otklanjati masnu stanicu, ako osoba nema više od 2 cm masne tkiva, na kraju krajeva nećemo raditi kavitaciju, tada možemo posegnuti za sami vakumon u službi, znači da oblikujemo tijelo, da reduciramo celulit ili samo tripolarnom radiofrekvencijom da zategnemo kožu na tome mjestu i lagano potaknemo mikrocirkulaciju i drenažu. Izuzetno sam se prijatno osjećala tokom čitavog tretmana. Moram priznati da mi se najviše dopao ultrazvuk sa vakumom, nekako najveći osjećaj topline. Što se tiče same terapije, cilj mi je bio da osjetim, da bi sama u salonu mogla da primenim kako deluje na, kako klijent može da uživa u samom tretmanu i šta mogu da preporučim ukoliko traži zatezanje kože, smanjivanje celulita ili masnih naslaga. Tvrtka Patronus Medical osigurava edukaciju i neprekidnu podršku, čime rad s ovim multifunkcionalnim uređajem kozmetičarima čini jednostavnijim. Ne educira se samo u tome momentu kada mi isporučujemo uređaje, kod nas je edukacija zajamčena sve dok klijent radi na tome uređaju. Edukacija se obavlja, ono što sam danas spomenula, predavanjima u vidu radionice, mi dolazimo na mjesto sa isporukom aparata. I obavljamo to u vidu radionice, tako da se prolazi teorija rada uređaja, rad na uređaju, odabir adekvatnih parametara, najčešće se uzme model, na njemu se provaje tretman, radi se evaluacija rezultata. Isto tako je uvijek potrebno ponoviti ono najvažniji pristup klijentu, anamnezu, isto tako edukacija klijenta. Educiran klijent te učinkoviti i brzi tretmani za ciljano rješavanje problema na koži nisu više daleka budućnost, već dio sadašnjosti. Sigurni smo, novim će tehnikama rada i principima djelovanja u svrhu zadovoljnijeg klijenta ovaj aparat svakako pronaći brojne poklonike u kozmetičkim salonima.